Pozdrav svima iz Međugorja, iz moje voljene i rodne BiH. Kao što već pretpostavljam znate, gospa mi se u Međugorju ukazuje češće od USKOK-ovih optužnica i komuniciram s njom na dnevnoj bazi. Tako mi se sinoć ukazala i šapnula mi je prognozu za sutrašnji sraz velikana Hrvatske i Argentine. Ako se Modrić sjeti doći na utakmicu, dobivamo 2-0. I to naravno golovi od moja dva zlatna dečka, Lovrena i mog Luke, kog sam prehranio, kom sam bio i majka, i otac, i sin, i kum, i stric, i teta iz vrtića, bratić i cijelo obiteljsko stablo. I ako još jedan moj zlatni dečko, moj Zlatko Dalić, bude primijenio moje napustva, pa neće nam moći nitko ništa, bit ćemo jači od sudbine, moće samo da nas mrze Argentinci koji će da izgube. Iako je papa Argentinac, moj prijatelj Bog im neće biti blagonaklon. Pa ostalom ljudi moji, pa svi znamo da je papa je komunjara i da mrzi sve što je hrvatsko. A ponajviše mene kao najvećeg simbola lijepe naše, a to znaju njegovi nadređeni. Ja sam za to svaki slučaj rekao gospi i ona je rekla da ništa ne brinemo, tako da će Argentina biti uništena kad zaigra naša Bosna i Hrvatska. U procesu sam asimilacije pa mi pobjegne. Evo, prije ovog javljanja sam prijateljski porazgovarao sa Maradonom, mogu ga slobodno nazvati bratom. Koliko smo ponosni i što se znamo i što dijelimo isti interes kao što je nogomet, jel? Bio je jako žalostan kad sam mu prenio svoje svjedočanstvo i poraz Argentine, ali unatoč tome kročit ćemo i dalje jednim putem prijateljstva, putem svjetla, jednim bijelim putem u kojem nema mjesta tuzi i tmini. I zato nam... Što hoćeš? Pa što hoćeš? Hoćeš sat, hoćeš džigericu, čovječe Boži, Anđele, moj dobri, pa sve ću ti dati, evo, hoćeš džigericu, hoćeš krvi moje. Hoćeš urin da ti dam, pa dajem organe ljubavi moja, pa sve ću vam dati, razumiješ me čovječe Bože, evo dao sam urin sad malo prije da dokažem da sam čist i urin ti mogu dati čovječe Bože, evo drago mi je da je ovo snimljeno i da cijeli svijet vidi koliki je Zdravko Mamić dobrotvori svetac. Šta se same utakmice tiče, Mesija ćemo stisnut ko šta mene stisne u prsima kad vidim one orijunaše kako uništavaju sve što je hrvatska svetinja. I evo za kraj poruka za Mesija na mom autohtonom jeziku. Džezba, džezba, džezba Mesi, džezba džesi ti, što se bona ne otvoriš, što ga ne zabiš, ajmo!